Danas ćemo, moji dragi gledatelji, nešto više pričati o tome zašto zapravo nastaje rak i koji je glavni mehanizam nastanka praktično jedne od najgorih bolesti modernog načina čovjeka. Pratite lijepo emisiju do kraja, jer na kraju emisije ću vam reći točno po elementima što u najvećem broju slučajeva uzrokuje rak, pa da vi na kraju krajeva možete razmišljati kako da spriječimo, a i to itekako možemo, jednu, rekli smo, najgorih bolesti modernog čovjeka. Cijelo naše tijelo je sastavljeno od stanica. Svaka od tih stanica ima svoj genetski materijal ili DNA. Deoksiribonukleinska kiselina DNA je izolirao J.F. Majscher 1869. godine iz jezgara ljudskih stanica, a zatim iz riblje sperme te ju nazvao nuklein. Tek u razdoblju između dva svjetska rata objašnjena je primarna polimerna struktura samih nukleinskih kiselina. I da bi imalo počeli razmišljati zapravo zašto nastaje rak, moramo znati tu anatomsku strukturu naših stanica i zašto nastaje ove jako ozbiljne bolesti. Molekula DNA je građena od dva polinukleotidna lanca koji su spiralno obavijeni jedan oko drugoga. Svaki polinukleotidni lanac čini veliki broj nukleotida, a svaki nukleotid građen je od triju dijelova šećerne deoksiriboze, fosfatne skupine i dušične baze. I vi nećete vjerovati, sami taj DNA je izuzetno mikroskopski mali. Računa se da DNA u prosječnoj stanici je zapravo velika samo 2 nanometra ili milijarditi dio jednoga metra. Ali je zato prilično dugačka. Mnogo je dulja od jezgre u kojoj se nalazi. Zato se nekako u nju mora spakirati. I to se postiže pomoću kromosoma, koji su kraći prijenosni oblik ove molekule, a u našim tijelima se nalazi oko 100 trilijuna stanica, a u svakoj stanici se nalazi DNA. Dakle, naše tijelo sadrži stotine ili 100 trilijuna tih sitnih malih stanica koje su napravljene od DNA, kromosoma i sl. I to je ono najjednostavnijim verzijima kako funkcionira naše stanice. Što se zapravo događa kada određena osoba dobiva sami rak? U zdravom organizmu stanice se dijele, rastu određenim tempom, te popravljaju oštećenja, tkiva, zamjenjuju stanice kako odumiru. Normalni proces stanica našega tijela je da rastu, dijele se, odumiru i onda cijeli proces ide ponovno zapravo cijeli život. I to je ono ključna perspektiva razmišljanja zašto nastaje rak ili zašto smo mi generalno zdravi. Dakle, sve one naše stanice, a rekli smo da ih ima 100 trilijuna u našem organizmu, se cijeli naš život mijenjaju, odumiru, rastu nove i slično. Međutim, veliki problem se događa kada određene stanice počnu izbjegavati taj normalni proces života svake stanice. Ako se stanice počinju dijeliti i rasti tamo gdje nove stanice nisu potrebne, tada nastaje masa koju mi nazivamo rak ili tumor. On može biti benigan ili maligan. Benigni tumori generalno ne predstavljaju prijetnju našemu tijelu, te se ne šire u okolna tijelova. Daleko gora je perspektiva vezano za maligne tumore, što danas ih ima nevjerojatan broj i neki su u jako velikom porastu. Maligne stanice, oštećene stanice, imaju mogućnost sprječavanja nastanka njihovog odumiranja i kada se one počinju širiti, oni imaju mogućnost metastaziranja. I zato se nazivaju maligne stanice jer se mogu sa jednog dijela našeg organizma proširiti na druge dijelove. Možemo reći ovakve stanice rastu nekontrolirano, utječu na normalan rad organizma i na funkciju organa, te mogu se širiti ili metastazirati po tijelu. Ako je dio stanice DNA oštećen, stanica može postati abnormalna. Kada oštećena stanica raste, kopira genetsko oštećenje na drugu stanicu. I to je ključni mehanizam, razvijanja raka. Ajde ćemo lijepo shvatiti da određena stanica je oštećena, naš organizam ju nije bio u stanju popraviti
i ona svaki put se duplicira ili kopira sa svojim oštećenjem na još veću potenciju. I onda od 1 nastane 2, od 2 4 i tako mogu nastati stotine tisuća, milioni ili milijardi štetnih samih stanica. Ovaj proces se puno puta događa u našem tijelu i dobra vijest da naše tijelo ima mogućnost uništavanja loših stanica i održava normalni ekvilibrijum tijela. Ako se ključni dijelovi stanica oštete i naše tijelo nije u stanju popraviti oštećenja, počinje rast stanica raka. Stanice raka imaju dvije karakteristike, prije svega rastu nekontrolirano i za razliku od benignih tvorbi, oni se mogu širiti na udaljene dijelove tijela. I zato je uvijek ključno prepoznati i zato na mom kanalu imate stotine video zapisa o ranijim prepoznavanjima nastanka raka. Jer određeni simptomi mogu pokazivati da je ova situacija prisutna i u onim ranjim fazama razvijanja raka onda imamo puno veću šansu sprečavanja daljnjih oštećenja. I same stanice raka, ovih malignog tipa, imaju mogućnost širenja po organizmu. Što je jako interesantno i zašto zapravo se rak širi, jer naš imunološki sustav, nažalost, ne prepoznaje te stanice raka kao nešto opasno i zato one mogu proći da ga naš imunološki sustav ne uništi. Iz te perspektive razmišljamo da se šire putem krvotoka, limfnog sustava, čak i putem cerebrospinalne tekućine. Zašto nastaje rak u određene osobe jako kompliciran proces i poseban za svaku osobu? I još uvijek do kraja nije razjašnjen. Međutim, normalno onaj točan proces mi možda još uvijek ni znanstvenici ne mogu otkriti, međutim mi znamo itekako da određene vrste situacija u našemu životu potenciraju da stanice raka rastu se i razvijaju. I njih delimo u 3 karakteristične vrste. Prvo su eksterni faktori, nezdravo radno okruženje, izloženost kemikalijama, pesticidima, herbicidima. Drugo su interni faktori kao što je genetika i infekcije, a treći je način života i daleko najopasniji uzrok. Hrana, pušenje, alkohol, izloženost suncu, prekomjerna tjelesna težina, izloženost stresu, konzumacija jako velike količine lijekova i puno. Mogućnost nastanka raka može biti u 3 različite kategorije, međutim daleko najgorije, a mi na njega zapravo najviše možemo utjecati one stvari što mi radimo svaki dan. Hrana koju uzimamo, način kako se ponašamo. Ono što sva studije pokazuju da naš način života je daleko najveći uzrok zašto osobe dobivaju rak. Prehrana, prekomjerna tjelesna težina, sjedilački način života, stres, enormno gutanje lijekova i puno toga utječe da danas osobe dobivaju više rak nego ikada u povijesti. To je izuzetno loša vijest, ali isto tako može biti jako dobra vijest. Mi ako promijenimo naš način života, počnemo živjeti zdravo i funkcionalno, onda imamo šansu da izuzetno veliki broj bolesti, a tako i nastanak samog raka, svedemo na minimum sami rizik, što je super perspektiva i zato bih volio da ovu emisiju prilično ozbiljno shvatite, jer prije svega sam htio reći da postoji veliki broj načina i zato postoji ovaj moj kanal da promijenimo život i način života pa ćemo spriječiti u najvećem broju slučajeva i najteže bolesti modernog čovjeka. 4. Otvara se moja nova ordinacija u Zagrebu, koji je glavni grad Hrvatske. Od ovog trenutka možete osigurati svoje termine liječenja ako nazovete brojeve telefona koje vidite na ekranu. Zbog velikog interesa osoba iz cijeloga svijeta za moje liječenje na novoj lokaciji, molim vas da svoje termine liječenja osigurate čim prije. U mjesecu travnju počinju moje prve online edukacije i posebni programi prirodnih liječenja za bolesna leđa, artrozu koljena, bolesnu jetru i sprečavanje raka debeloga crijeva. Ukoliko želite saznati kako sam izliječio tisuće pacijenata na prirodan način, prijavite se na tečajeve putem web stranice www.mariolab.eu ili kliknite na link dolje ispod video zapisa.
I naravno, ako želite moje svakodnevne savjete o najboljim načinima liječenja, dolje ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal. Koji su izvanredni prirodni načini sprječavanja nastanka raka? To se veže za ovaj naš način života. To možete otkriti u ovom video zapisu pored mene. Dakle, nikako ga nemojte zaobići pogledati. Hvala što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.